Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Za ovaj pulski advent klizalište će biti u areni koja će za vrijeme predstojećih blagdana biti jedno od glavnih mjesta zabave u najvećem istarskom gradu. Grad dodjeljuje prostor bivšeg McDonald'sa sveučilištu Jurja Dobrile. Trgovačka društva Vodovod Labin i Medulinski Albanež bit će pripojena pulskom vodovodu. Više u minutama koje slijede. Za ovaj pulski advent klizalište će biti u areni, koja će za vrijeme predstojećih blagdana biti jedno od glavnih mjesta zabave u najvećem istarskom gradu. U samoj areni je predstavljen program ovogodišnjeg adventa u Puli. Advent u Puli odvijat će se od 1. prosinca ove do 6. siječnja iduće godine. I ove će se godine koncerti i drugi sadržaji odvijati na već tradicionalnim lokacijama, kao što su Forum, Porta Rata i Park grada Graca. No, kao što smo već uvodno rekli, novost je arena koja će u blagdanskom sjaju zasjati na Svetog Nikolu 6. prosinca. Ulaz u arenu bit će slobodan, a klizalište će se naplaćivati. Dugo se razmišljalo o adventu u areni i evo napokon smo došli do toga. Tu nas je malo i gradonačelnik pogurao i malo neke ideje. Uglavnom prihvatili smo koncept tvrtke Inspiro Lab koji je napravila, znači, sve baš custom made za arenu. Sve što će biti u areni je napravljeno za arenu. Znači nisu neki svjetlosni ukrasi koji postoje, koji kupujemo, koje nosimo, nego je osmišljeno da bi baš upravo bilo za arenu i da bi na kraju krajeva to bilo i prihvatljivo ne samo nama nego i konzervatorima i svima ostalima. U areni će biti klizalište, tako da to će biti, ja bih rekla, centralni dio, ali osim samo klizališta svi će moći uživati tako što će se kroz cijelu arenu moći šetati i uživati u svjetlosnim instalacijama. Ja neću sad nabrajati što će to biti, to ćemo vam već pokazati, imat ćete prilike vidjeti, ali sigurno će biti jako lijepo i ono što sam rekla posebno za arenu, pa će sve to zajedno onda dati jedan drugi duh adventa u gradu Puli. Što se tiče same ponude, u areni će biti nešto i za popiti, slatko, neće biti baš one kućice kao što imamo na Đardinima jer je tako i osmišljeno, ali svakako kogod dođe osim klizališta moći će provesti svoje vrijeme i uživati u adventu u areni. Ovo će biti najbolji advent u Puli do sada, samo da nas posluži još i lijepo vrijeme, poručio je prvi čovjek grada. Pa evo, ove godine mislim da je to najbolji advent ikad koji će biti, nadamo se samo lijepom vremenu. Drago mi je da je posvećen svim generacijama, ponajviše djeci, evo arena će zablistati u jednom novom sjaju, u jednom novom razdoblju, u jednom vremenu kada inače nije tome tako i drago mi je da smo se svi skupa složili da je treba napraviti korak naprijed u tom dijelu. Tako da, evo, sigurno će biti ispunjena i ne samo našim sugrađankama i sugrađanima, nego i gostima i sigurno se ne samo iz Istre, nego iz okolice, iz regije ili obližnjih susjednih zemalja. Tako da je to dobra, čini mi se, i dodatna turistička vrijednost našem gradu. Zato zahvaljujem svima na suradnji. Drago mi je da imamo puno programa za djecu, drago mi je da nastavljamo uređivati grad, da će biti grad zapravo stvarno u pravom adventu. Europski advent ove godine u Puli, zaista mogu reći, nakon što smo top destinacija godine što tiče ljeta, evo da preuzimamo tu titulu i u adventu što tiče Hrvatske. To je dobar put. Ja ću zamoliti Tanju ipak za izvođače, neka ona kaže tko, gdje, kada i što. Moram reći da je 13.12. jedan tradicija nastavlja se, evo, zahvaljujući angažmanu kolege Sponze i svih ljudi i u gradu. Dakle, bit će tradicionalni božićni koncert 13.12. u Istarskom narodnom kazalištu. Tijekom prosinca u Puli će nastupiti čitav niz poznatih glazbenih izvođača i bendova. Od Ramba Amadeusa, Konstrakte, Livio Morozin benda, Dennis & Dennis, Klape Kambi i mnogih drugih. A što se tiče novogodišnjeg dočeka u Puli? Što se tiče novogodišnjih dočeka, na forumu će s nama biti Petar Grašo, na trgu Porta Rata Elemental, a doček u podne će izvesti Ivanka Mazurkijević i Mrle sa svojim posebnim programom za djecu. Cijeli program adventa u Puli dostupan je na istoimenoj web stranici. U Puli je ovoga tjedna potpisan ugovor kojim grad dodjeljuje prostor bivšeg McDonald'sa sveučilištu Jurja Dobrile. Riječ je o prostoru koji bi trebao postati novi studentski centar,
namijenjen obrazovnim, kulturnim i društvenim aktivnostima studenata, ali i šire zajednice. Bivši McDonald's u Laginjinoj ulici uskoro će dobiti potpuno novu namjenu. Potpisivanjem ugovora između grada Pule i sveučilišta Jurija Dobrile, ovaj prostor postaje studentski centar. Još jedan lijep dan za naš grad i nastavak suradnje vis-a-vis naše sporazuma koje smo potpisali prije 2 godine. Suradnje pozdravljam, evo tu je pročelnik za društvene djelatnosti, sport i mlade, kolegicu Sokolo pozdravljam, predstavnice i predstavnike studentskog zbora, kolege profesora Senzerovića koji je ono konstantno vukao da ovo bude dobra i pozitivna tema u gradu i da se izbore za prostor, i što i je. Meni je drago da sam ja upravo iz ovog sveučilišta kao student proistekao, tako osjećaj moralnu obavezu na neki način da nešto vratim sveučilištu i fakultetima, tako da mi je drago. A druga komponenta je što vraćamo na ovaj način život u grad, u stari grad. To je jako važna poruka. Prostor koji je dugo bio prazan sad će biti ispunjen čime? Mladim ljudima, njihovim programima kulturnim, obrazovnim, edukativnim i tako dalje. Zato jako važno je da smo uspjeli dogovoriti se da iduće razdoblje 10 godina bez naknade zapravo sveučilišta vis-a-vis naših sporazuma dobre suradnje i identiteta grada kao sveučilišnog grada da se na konkretan način razvija. Ta brojka 1000 studenata koji dolaze, koji su ovdje, oni će sad boraviti, vjerujem, reprezentativno u centru grada i tako obogatiti život u gradu i tijekom zimskih mjeseci. U moje vrijeme kad sam bio student bilo je tih klubova za izlaske i tako dalje, počeli su prije student partiji, ovo je sad neki drugi level i komunikacije i odnosa, tako da je jako dobro da se sveučilište u tom smjeru razvija, tako da čestitam i rektoru i timu ljudi da podržavate sve to skupa. Ono što također želim reći je, vjerujem da ćete to brzo primijeniti namjeni, da će to brzo oživjeti. Mi ćemo po vašim potrebama, kako smo i razgovarali, zatvarati Laginjinu ulicu po potrebi, da se događaju programi i u višem prostoru McDonald'sa i na ulici samoj, tako da oživi dodatno taj sami prostor. Sveučilište je dio zajednice, grad je dio sveučilišta, sveučilište je dio grada i jako je važan taj identitet i sveučilišnog grada kojim putem idemo. A studenti rade jako dobar posao, studentski zbor radi jako dobar posao, čestitam vam na tome, jer ovaj događaj nedavno na Kaštelu je pokazao da idete dobrim putem, čestitam još jedan put na tome, budite ustrajni i nemojte uvijek raditi za ono kad ste vi u studentskom zboru, nego što će biti nakon vas, to je dužnost svih nas koji smo i tu sa tim pozicijama, pa onda se vraćamo u neke realitete, tako da evo, dobro je da se ova stvar na ovakav način promovira, pozvat ću javnost također, Ivan ako se slažeš, da mi krećemo prema Centru za mlade, već tijekom 25. prve polovici 25. godine, to će biti još jedna viša razina odnosa prema mladima, a da ne posjećam javnost, ali trebam, koje sve smo donijeli odluke za mlade ove 3,5 godine, od poticaja na kamate za stambene kredite do politika stambenih akcija vani, završilo javno savjetovanje na gradsko vijeće u 11. mjesecu, jasne politike prema mladima i da mladi ostanu ovdje. Ostalo kao što sam ja ostao, mnogi ljudi koji su tu studirati i raditi, ostali su u Puli i ovdje žive i rade i pridonose kulturnom i svakodnevnom životu grada nam bude bolje. Tako da, hvala vam svima, jer bez studenata nema grada. Možemo svi mi tu biti, možemo sve fasade obnoviti, ali ako nema studentskog života, ako nije prisutan u gradu, onda nema tog duha. Tako da mi je drago, uskoro ću primiti razne studente ovdje koji su došli, da vidimo njihove komentare kako im je u gradu i tako dalje i tako dalje. Tako da šaku hvala. Znači, svima sam stvarno danas seda zbog ovoga, jer je to dosta dobra poruka. Posve jasna poruka kojim putem kao grad idemo i što ostavljamo u gradu. Evo, da više ono ne zjapi prazno onako i kako ne treba. Evo, to je to. Na neki način, pored kampusa, sad zaokružujemo i taj prostor vezan u studentski život i studentsko iskustvo. Kao što sam napomenuo i prije, to je inicijativa koju su pokrenuli na neki način sami studenti, naš studentski zbor koji zaista ima velik niz aktivnosti. Inače, oni su i pokrenuli velik broj studentskih udruga, tako da stvarno imamo ih oko 20 na razini sveučilišta, tako da ovaj prostor će omogućiti da se oni na jednom mjestu mogu, a ne samo družiti, nego realizirati svoje aktivnosti. Mi do sada smo te aktivnosti realizirali u prostorima sveučilišta ili studentskog centra, i njima je naravno to bilo teže planirati jer nikad ne znate da li je prostor slobodan ili ne. Ali sad će oni moći, budući da će upravljati samim prostorom, moći definirati kad, za što će biti koja namjena i siguran sam da će ga oni staviti u funkciju i na neki način pretvoriti taj dio grada u jedan, ja bih rekao,
mali centar kulture oživiti grad u tom dijelu. Znači, mislim da će zaista to donijeti jedan pozitivan aspekt tom dijelu grada. Upravo smo to čuli i od pulskog gradonačelnika. Prostor je u samom centru grada, bit će prepun mladih i na taj način će se grad oživjeti. Da, s time da taj sadržaj, često se, kad se spomenu mlade, onda nekako se to uvijek veže uz rock glazbu ili malo neku, ja bih rekao, bučnu glazbu. Međutim, ovdje će biti od toga da će biti kulturne večeri, recitali, muzičke, mi imamo sad i dizajn izložbe, znači to će stvarno biti jedan, što bi rekli, multikulturalni prostor, multidimenzionalni, kako više namjenske, kako ove zovu, gdje ćete možda se slušati od poezije do rock koncerata, do izložbi, zaista svega. Kažu mladi, kažu studenti, bit će to prostor, njihov dnevni boravak u suštini, gdje će se oni nalaziti i sastajati, bit će to prostor za učenje i naravno i za zabavu u konačnici, ovo što ste rekli. Pa je, inače kad se gleda, ja mogu na neki način citirati studije, bar koje se odnose na ekonomsku znanost, primjerice, dokazano je da najveći rasadnik teorija u ekonomskoj znanosti i svega onog što je ekonomska znanost napredovala u 19. i 20. stoljeću su bili u stvari engleski pubovi gdje su se družili studenti, profesori nakon predavanja. Tako da ovo će biti jedan oblik toga. Tako da kažem, pored ovog što ste rekli, znači dnevni boravak, druženja, onaj zabavni dio života, jer to naravno najljepše godine života za studente i mlade, ali tu će sigurno biti novih ideja, novih kreativnih radionica koje možda u danom trenutku sad nisu ni u razgovoru planirane, a koje će kroz razgovor na neki način samo proizaći, jer to se već vidi sada kad se nađu na jednom mjestu, počnu razgovarati o novim idejama, izađu sa novim kreativnim stvarima i stvori se neki novi projekt. Zadovoljni smo što je grad prepoznao da postoje potrebe za društvenim centrom u centru grada, koji će se staviti na raspolaganje studentima s obzirom da oni čine važnu komponentu grada, pogotovo kada završi turistička sezona. Istaknula je to potpredsjednica studentskog zbora. Da, to je sada naš prostor i to nas jako veseli jer će to zapravo biti naš društveni centar i to u centru grada, što je fenomenalno za nas, svima je blizu. Naša ideja je da ćemo taj prostor pretvoriti u multifunkcionalan prostor, znači da će to u jednom biti dnevni boravak za studente, mjesto za učenje, a kad spadne noć, bit će i za neke događaje nekog zabavnog sadržaja. Jer eto, mladi smo pa treba i toga malo. Što kažu studenti, koliko im ovaj prostor znači? Pa jako im puno znači, mislim, to je na neki način i naša autonomija, zbog toga što se mi isto malo i odvajamo, to će stvarno biti sad nešto naše, gdje će svako, bilo ko je student, moći doći tamo, moći će učit, moći će jest, pit, što god želi, družit se, tako da eto, mislim da je to jedna super stvar za nas, da imamo nešto svoje i da eto, koristimo za sve naše potrebe. Prostor je trenutno prazan, treba ga opremiti, međutim vi ste već krenuli s akcijama obzirom da i na Dobrilijadi ste prikupili neka sredstva. Tako je, mi smo na Dobrilijadi, eto to mogu javno reći, prikupili smo 6.886 eura, to sve ide u uređenje McDonald'sa, nacrte već imamo, sad eto u planu smo traženja tih određenih firmi koja će biti za koji posao u tom uređenju i tako eto, veselimo se jednog dana da to bude baš onako kako želimo. 320 kvadrata u prizemlju zgrade u samom centru grada studentima će biti na raspolaganju sljedećih 10 godina bez naknade. Trgovačka društva Vodovod Labini i Medulinski Albanež bit će pripojena Pulskom vodovodu. Tako je koncem listopada odlučilo Pulsko gradsko vijeće na svojoj sjednici. Kako je obrazložio zamjenik pročelnika službe gradonačelnika i gradskog vijeća Igor Jovin, radi se o zakonskoj obvezi koja proizlazi iz Zakona o vodnim uslugama te uredbe o uslužnim područjima. Pripajanje je dakle statusna promjena kojom se cjelokupna imovina te sva prava i obveze vodovoda Labin i Albaneža prenose na vodovod Pula, a isto vrijedi i za ugovore o radu zaposlenika Labinskog vodovoda i Albaneža. Kao što vam je poznato, pristupanjem Republike Hrvatske EU država se obvezala reformirati sustav vodnog gospodarstva. Jedna od takvih
rekao bih, promjena je i okrupnjavanje javnih isporučitelja vodnih usluga, a sami zakon i uredba o uslužnim područjima bili su i predmetom ispitivanja ocjene ustavnosti, zbog čega se cijeli ovaj postupak i znatno dužio i vjerujem da bi došao i ranije vama na stolove. Novom uredbom Istarska županija podijeljena je na dva uslužna područja, jedno s društvom preuzimateljem Istarski vodovod iz Buzeta, drugo s društvom preuzimateljem vodovod Pula. Nakon dulje rasprave, gradsko vijeće dalo je suglasnost za financiranje i gradnju komunalne infrastrukture društvu Hotel Valkane u svrhu izgradnje pristupne ceste za budući hotel s 5 zvjezdica na Valkanama, te za rekonstrukciju postojeće ulice Veruda koja vodi do pročistača. Također prihvaćen je i prijedlog tvrtke Sun Living za sklapanje ugovora o gradnji komunalne infrastrukture u naselju Šurida na području mjesnog odbora Štinjan. U organizaciji grada Pule i Pulske Herkula ne, a u sklopu projekta informativno-izobraznih aktivnosti o održivom gospodarenju otpadom pod nazivom Navike okreni, promjenu pokreni, ovoga je tjedna u gradskoj knjižnici i čitaonici održan obiteljski dan. Na obiteljskom je danu među ostalim održana javna tribina na temu gospodarenje otpadom, posvećena izazovima i prilikama gospodarenja otpadom. Na njoj su se mogli dobiti odgovori na pitanja kako svatko od nas može doprinijeti očuvanju okoliša kroz svakodnevne prakse. Predavačica, stručna suradnica Udruge gradova Sonja Polonio istaknula je da je Pula jedna od uspješnijih sredina u Hrvatskoj što se tiče zbrinjavanja otpada, ali da gotovo svi imaju iste probleme. Ukoliko vas netko ne želi slušati, onda vas dodatnom edukacijom neće početi slušati, ali jednostavno kaznom koja ne mora biti prevelika, ali mora postojati izvjesnost da će netko tko ne poštuje pravila biti kažnjen, jednostavno privešćete ljude edukaciji. Onda će se početi zanimati zašto. Pa ono što mi očekujemo da se prvenstveno smanji, znači, broj divljih odlagališta u prirodi i da se smanji, znači, ono što građani ostavljaju pored spremnika za miješani komunalni otpad i za reciklabilni otpad, znači glomazni otpad, da se jave Herkulanei, da koristi naše reciklažno dvorište. O načinu odvoza i zbrinjavanja glomaznog otpada više je govorio rukovoditelj čistoća u Pulskoj Herkulanei. Ja moram priznati da većina naših građana već zna i poštuje i vidi se napredak, međutim ono što mi uvijek radimo, radimo s tom manjinom, ona se uvijek vidi kad neko baci krupni otpad reklamacije. Ono što ja uvijek kažem je najjednostavnije, kad imate problema sa strujom nazovete Elektroistru, kad imate problema sa vodom nazovete vodovod, ako imate problem s otpadom nemojte ga bacati u šumu nego nazovite Herkulaneu. Uz tribinu održana je i kreativna radionica za djecu koja su kroz igru i kreativno izražavanje imala priliku učiti o važnosti ekologije. Od prekrasnih staklenki radili smo svječnjake, od plastičnih slamčice i najlona radili smo zmajeve, od papira radili smo maske i evo, na primjer, od papira smo napravili masku. U okviru obiteljskog dana odvijao se i medijski Mercato, jedinstveni sajam razmjene na kojem su se stare vinil ploče, CD-ovi, kazete, plakati, stripovi, knjige i druge memorabilije mogli zamijeniti s drugim ljubiteljima starina medija. Povodom Nacionalnog dana darivatelja krvi, koji se obilježava 25. listopada kao podsjetnik na davnu 1958. godinu, kada je u Željezari Sisak održana prva akcija darivanja krvi, Gradsko društvo Crvenog križa Pula u coworkingu upriličilo je svečanost dodjele priznanja i odlikovanja našim sugrađanima koji su krv dali 50, 75 i 100 puta. Zato vam hvala na svemu što činite. Htjela bih da ostanete što duže zdravi i što moćniji, da možete i dalje darivati krv i da svojim činom ukazujete mladima na vašu velikodušnost i empatiju. Voditeljica Udjela za transfuzijsku medicinu Pulske bolnice iznijela je podatke o potrebama za krvnim pripravcima. Naša bolnica, Opća bolnica Pula, na godišnjoj razini ima potrebu za nekih 6800 krvnih pripravaka, od čega 5500 doza koncentrata eritrocita troše naši pacijenti, negdje oko 800 doza koncentrata trombocita i oko tako 600-700 doza svježe smrznute plazme. A bez darivatelja dodala je nema ni adekvatnih kirurških zahvata, kao ni liječenja onkoloških i hematoloških bolesnika.
Priznanje ove godine primilo 18 građana Pule, njih 11 za 50 darivanja te petorica za 75, dok su za jubilarnih 100 darivanja krvi odlikovani Mauro Pernić i Siniša Tumpak. Ted Weidlich darovao je krv 75 puta, a počeo je još kao srednjoškolac. Mladima poručuje. Mladima bi poručio da se malo zamisle kako bi im bilo da im je potrebna krv, a da je nema. A na taj način pomažu mnogima da nastave sa životom. A ja osobno se osjećam puno lakše kad dam krv, kao da mi je organizam živne malo i puno bolje se osjećam. Na njihovom plemenitom činu čestitali su im i čelni ljudi županije i grada Pule. Ono što je za vas meni zanimljivo je moje poštovanje kapa do poda, da ste tako odvažni, neki su dali krv, ne znam, 25, neki 50, neki 75, neki 100 puta, tako da zaista ono svaka čast, jer za vas se ne čuje, a vi pomažete mnogim ljudima. Toga niste možda ni vi ponekad svjesni, nisu ni oni koji dobiju krv, i to je biti čovjek. Danas je to najteže. Tako da zaista, evo, srca vam hvala. Ono što me posebno veseli, barem tako statistike govore, da u ovih prvih 6 mjeseci 2024. godine u odnosu na 2023. godinu, dakle prvih 6 mjeseci je porast darovane krvi 4%, i to u našoj zemlji još uvijek je na dobrovoljnoj bazi. Nije tako svugdje u svijetu. Da nema vas, sve bi bilo drugačije. Stoga ja isto vam želim poželjeti prije svega dobro zdravlje, da se dobro osjećate, da nastavite tu plemenitu aktivnost, a mislim da društvena zajednica itekako to treba cijeniti i na tome vam zahvaliti. Ove su godine na svečanosti nagrađeni jubilarni darivatelji iz Vodnjana te općina Medulin, Ližnjan, Marčane i Svetvinčenta. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana, lijep pozdrav!